Usvojili smo zaključke kojim smo zadužili upravu, Federalnu upravu civilne zaštite i Federalno ministarstvo financija da se izvrši uvid u stanje na računima po svim općinama i kantonima, jer očito naše sumnje koje smo imali su se pokazali ispravnim. Nismo dobili iz svih općina i svih kantona izvještaje o stanju sredstava, a to govori da je bilo nenamjenskog trošenja sredstava, nažalost, vjerojatno mnoga sredstva naših građana koja su bila predviđena za prirodne nesreće su završila vjerojatno u nekim janjcima na ražnju ili sličnim aktivnostima općina i kantona.